Dobar dan svima. Danas imamo video o presađivanju paradajza vani, pa krenimo. Još uvijek je mjesec mart i nestabilne su temperature, ali mi smo se odlučili da probamo na ovaj način presaditi nekoliko komada. Pogledajte kako smo to uradili. Po jednu presadnicu smo posadili na razmake jedna od druge, od oko 50 cm, i pokrili smo sa dijelom plastične boce od 5 litara da ga čuva od varijabilnih temperatura i za sada se odlično drži i izgleda dobro. Naime, što je bitno prije svega ovoga uraditi pokazat ćemo na jednom primjeru. Iskopajte dublju rupu u zemlji, počistite od svih nečistoća i sitnih kamenčića. Uzmite bocun od 5 litara i presjecite ga pri vrhu i on će služiti kao mini plastenik koji će grijati našu rajčicu i neće dozvoliti da mu varijacija temperature naškodi, a ujedno će ga čuvati od vjetra. Nakon toga dodajte stajnjak, ako ga nemate možete kao i mi kompost iz našeg kompostišta, koji će biti odlično hranjivo za naše rajčice, davajući mu hranu narednih 2 do 3 mjeseca. Mi smo uzeli cijelu kantu od 15 litara i istresli u rupu. Uzmite zatim presadnicu rajčice i presadite ju na već pripremljeno mjesto. Pogledajte korijenski sistem naše presadnice, izgleda veoma moćno, i za ovu podlogu ima da se zalijepi kao pijavica i da usiše sve hranjive materije i minerale, a nama donese obilje kvalitetnih i zdravih plodova. Poklopite sa dijelom plastičnog bocuna, kojeg ste pripremili i to je to. Zalivajte na 3. dan, ovisno o vanjskoj temperaturi, a kada budu sunčaniji i topliji dani slobodno sklonite dio plastične boce. To bi bilo to. Ako vam se video dopao, zapratite ovaj kanal. Kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima i pogledajte ranije objavljene videozapise. I ne zaboravite baciti like na video. Ostajte zdravo!